Zvučiti, ali za drugu zgodu, ali još jedan pljesak, molim vas lijepo, za ove naše drage prijatelje iz Viljeva. Evo, dobili smo potpore majice i bit će još lepši od tih majicama. Majo Nijemo, evo nama naša mesetera, članice i članovi zbora osnovne škole Augušeno. Da čujemo mi o njima, ima dosta prijedloga za reći. Na svim školskim priredbama sudjeluju u obilježavanju važnih nadimaka u gradu Osijeku. Nastupili su nam međunarodne smotre i Interkurs. Bili su gosti Umjetničke akademije na božićnom glazbosu. U 2 navrata u Varaždinu na glazbenim svečanostima hrvatski mladeži osvojili su srebrnu konfetu. Snimili su noćarku nosajuću skupa Hajdemo djeco i video spot za dječju televiziju, gdje se zahvaljujući glasovima publike našli na DVD-u top 20 dječjih zborova za 2014. Ja ću se pitati naše stručno povjerenstvo do sada kako je stanje. Sve bravo, eto, jedan pljesak za naše dame koje pomnjenjeno mi svi zajedno prate svaki nastup naših zborova. Evo, ovaj naš zbor osnovne škole Augušenova, novu skladbu koju će otpjevati potpisuju Gribl, Duplan Lovrić i Ocvir, Mačak i Naslačak, povećavajući naslov, a druga će biti belgijska, tradicijska, Nek svud ljubav sja, instrumentalna pratnja Romana Borš-Mačak za klavirom, a ona je i voditeljica ovog zbora. Dobro nam došli, izvolite, pozornica je vaša. Ravnatelj.